najavljivali, mi smo danas perfekcionirali dogovore unutar stožera o nekim izmjenama, prije svega u odluci o okupljanjima vezano za činjenicu da nam brojevi rastu, najvjerojatnije kao posljedica širenja nove omikron varijante. Također bih istakao da smo posljednjih nekoliko dana u vrlo intenzivnim kontaktima i sa našim županijskim stožerima, pogotovo onim županijama u kojima je zabilježen najveći rast novih slučajeva infekcija, to je prije svega stožer Splitsko-dalmatinske županije, Šibensko-kninske, Dubrovačke, Zadarske i Istarske. I u skladu sa njihovim preporukama i zajedničkim promišljanjem došli smo do nekih rješenja koja će stupiti na snagu u ponedjeljak, s tim da odmah treba i na početku reći da ovisno o daljnjoj razvoju situacije, a kad kažem razvoj situacije, to nije samo broj novo zaraženih, već i vidjet ćemo kakav pritisak na zdravstveni sustav, jer sve više zapravo govorimo o tome koliko vjerojatno ga možemo nazvati novi val, će izvršiti pritisak na zdravstvene institucije u Republici Hrvatskoj, ali i daljnje intenzivno praćenje svega onoga što se objavljuje i u znanstvenom smislu, medicinskim istraživanjima, ali i što su iskustva zemalja koja su već neko vrijeme, nekoliko tjedana, barem neke u Europi, suočene sa ovom varijantom i ovisno o tome možemo odluke mijenjati i ranije.